županija je proglasila, odnosno župan je proglasio elementarnu nepogodu na području općine Kravarsko, a usred klizišta koje su se dogodila usred ovih stalnih padavina i velike količina kiše koje su pala na ovom području, pa su ta klizišta postala neka koja su bila prošlu godinu, a i puno novih koja su postala aktivna ovo godine i ovih dana. Tako da smo kod ove kuće koja je biti najviše nastradala, iako imamo još na području općine Kravarsko 10 kuća koje su ugrožene i za koje možemo očekivati da će nastati oštećenja, da li manja, da li veća. Nadamo se da bar neće otići, da će neće skroz porušati. Da neće biti kao što je na ovoj kući. To je šteta po procjeni, kad gledate preko 100.000 kuna sigurno na ovoj kući, ako ne i više, da bi se ona vratila u prvobitno stanje, ako ne ode i dalje, jer postoji mogućnost, znači da se ova zemlja dalje bude klizala, jer još imamo lošu prognozu za ova dva dana, tako da imamo padavine sutra u petak i u subotu. I bojim se da će biti još tih klizanja. Iako smo danas uspjeli sa gazom napraviti dva otretna kanala, znači tu vodu malo maknuti, tako da probamo zaustaviti, stabilizirati površinu koliko je to moguće. Imamo jedno 6-7 klizišta na prometnicama, općinskim prometnicama, koje su maltene pred zatvaranjem i koje ćemo probati ovaj dana držati otvorene za promet mještana kako ne bi nastalo odvajanje pojedinih naselja od glavnih prometnica prema Gorici, odnosno prema Kravarskoj i prema Gorici. Kao što ste vidjeli da smo danas trenirali vodovod u Kravarskom Gladovcu gdje je isto pukla cesta usred klizanja i osigurali smo ljudima znači, da imaju normalan dotok vode u ovom narednom periodu. Stina smo cijev stavili van, izvan zemlje, više nije ukopan nego je van, tako da zemlja može normalno kliziti ispod te cijevi, a cijev će ostati znači služiti svojoj svrsi, opskrbljivati mještane tom pitkom vodom. Imamo puno štete po vinogradima, voćnjacima, to ste isto vidjeli, snimili ste danas. Znači da je ljudima nastala šteta na tim njihovim parcijelama, vinogradima, sigurno je veća. Po mojoj procjeni na tim poljoprivrednim površinama šteta je preko 2-3 milijuna kuna, na objektima, kućama isto tako preko par milijuna kuna, a na prometnicama daleko najveća, jer znamo da sanacija klizišta na prometnicama puno stoji, tako da će nas ova sanacija ovih klizišta na području općine Kravarsko na tim prometnicama koštati sigurno preko 5 milijuna kuna. Bez pomoći županije države to jednostavno mi samo kao općina nećemo moći, tako da ćemo se obratiti znači i županiji za pomoć, a i kao što sam rekao proglašena elementarna nepogoda, da očekujemo znači pomoć i od države i za stanovnike općine Kravarsko, a i za samu općinu pomoć u sanaciji ovih prometnica. Je li prije bilo ovakvih klizišta već ovdje? Tu nije bilo nikada. I tu su veliko drveće dole i opet ovdje sve dole, ali ne znam, stvarno ne znam kaj bi rekli. To su vode do podzemne, ko to zna kaj je to. Trebalo možda nekoga dopeljati da se mjerena neka bušenja naprave, kako se to sanirati, jer bude prema cesti otišlo tu. To je ono najgore kaj se more dogoditi. I to će biti možda najveća investicija, sanirati i staviti te grobove u prvobitno stanje, odnosno onaj cijeli dio donjih groblja sanirati i pokušati osigurati mir tim našim pokojnima, odnosno vratiti u nekakav prvobitni položaj. To sigurno nećemo moći bez velike pomoći VG komunalca koji upravljaju sa tim grobljem, s tim da je groblje vlasništvo općine Kravarsko, znači, a i naravno bez pomoći države i županije. To će biti jedan veliki zahvat gdje će se morati vršiti ekshumacije, ponovo vraćati grobnice na njihova mjesta, poravnati sve, raditi drenaže i naravno ponovo opet sve poravnati i staviti prvobitni položaj. Evo, prošlo godine nakon ovog snijega mi smo izbrojili, znači ukupno je palo na području općine Kravarsko 2,5 metra snijega i on se otopio nekakva 3 dana, nakon čega su se zemlje naglo natopile vodom, kišom i onda su krenula ta neka klizišta. U ovoj godini, evo vidimo isto, ima dosta padavina i snijeg se dosta naglo otopio, temperatura je otišla naglo iz minusu plusu, znači snijeg onaj koji je bio, onih 40 cm se otopio, nakon toga su počele padati kiše i opet se zemlja natopila i opet je došlo do ovih klizišta. S tim da očito se nešto događa u tom cijelom tektonskom području na području općine Kravarsko, znači imamo puno klizišta, evo danas smo ih snimili, ne znam, 4 ili 5, imamo i bar 50 znači koja su se pojavila i koja su aktivna ovih dana.